pozdrav ljudi. Evo me na ulazu u kanjon Olje. Bili smo prije nekoliko mjeseci, odnosno tačnije negdje u februaru ili martu, nisam siguran, na ovom mjestu. I rekli smo, pošto smo bili oduševljeni kanjonom, rekli smo da ćemo se vratiti kad priroda lista, da bi vam pokazali svu ljepotu. Sad je mjesec oktobar. Lišće još nije opalo, baš je ono pravo vrijeme kad su najljepše boje. Ostanite do kraja ovog videa. Evo zašto planinari kažu da je septembar, da su septembar i oktobar najbolji mjeseci za planinarenje. Evo zbog ovoga. Ovo ti je vrsta jabuka. Ovo? Jest, ja vidi se ko kanadski onaj list. Evo ovdje je jedan zanimljiva objekat, stijena koji je Orlja napravila s dvije strane ko ostrva. Evo ova stijena, vidite. To je to, evo. Evo ga. Znači ovo dođe kod nekakav glijed. Evo ga Rimski most. Dakle, nosi naziv Rimski most, iako u stvarnosti kažu da su ga Turci napravili u stvari.
kako li je ovo pravljeno kojom tehnologijom? Zato je to izlagan tamo. A ja, ali vidi kako je dignut. Ovo je zaštita zemlje. Da isto izgleda samo ovo zaštita. Ti si odnijela voda ovdje. Ovo sve trebalo biti zaštita zemlje. Ja. Evo, konačno da naiđemo na mjesto gdje čovjek može sjesti i odmoriti. Jako lijepo mjesto. Evo. Super. Nemoj da te ponese. Nemoj da te ponese pjesma. Ovo je jedno prelijepo izletište. Evo pogledajte kako je to lijepo mjesto. Čovjek je očito mislio da će imati ovdje klijentelu stalnu. Međutim, ovo je zatvoreno. Evo, kao što vidite, bazen je pun vode. Voda čista, bistra. Topla voda. Baš topla. Šteta što ovo nije otvorenog tipa. To je otvorenog tipa, ali šteta što nema klijentelu. Goste. A ja vidimo. Topla voda, baš topla.